Da bi spojili ručno izrađenu ventilaciju s postojećim sustavom, moramo koristiti naredbu spajanja cijevi Place Nipple. Odabrati ćemo tu naredbu i odabrati mjesto spoja na postojećem sustavu. Kada smo ga odabrali, otvorit će se izbornik u kojemu možemo birati u stupnjevima poziciju oko cijevi. Isto tako možemo cijevnom spoju dodati ventilacijsku cijev automatski prilikom stavljanja istog, te joj definirati dužinu. Kada smo odredili željene parametre, kliknemo na OK da bi postavili spoj. Zatim prelaskom miša preko crteža određujemo gdje će ići cijev i koliko će dugačka biti. Te nakon smještanja ju možemo dodatno uređivati, kao i definirati točnu dužinu. Kada smo odabrali, kliknemo ljevim mišem na crtež da bi postavili sustav. Nakon toga će se otvoriti poseban izbornik u kojemu ćemo moći birati vrstu cijevi dužinu kuteve i razne ostale postavke korisne za uređivanje sustava. Ovisno o tome kakvu cijev odaberemo, dobit ćemo drugačije postavke. Nakon što smo postavili ravnu cijev, sada želimo ići lijevo pa ćemo odabrati kutni spoj cijevi te ju staviti na crtež sa naredbom place. Nakon toga označujemo gdje se nalazi zid i automatski će cijev ići do zida, što možemo i fino podešavati s ikonom pored dimensions. Nakon toga možemo pozicionirati pogled da bolje vidimo što se događa prilikom mijenjanja kuta i pozicije cijevi. Vrlo jednostavno ćemo nastaviti sustav u zid. Možemo birati različite vrste spoja kao što je spoj s redukcijom ili L spoj. Postavljamo cijev s place, te ju nastavimo dalje u ravnini. Zadnju cijev možemo zatvoriti s kapom kojih ima tri vrste ukoliko se ne priključuje na drugi sustav ili cijev. Zatim kliknemo Escape na tipkovnici da bi izašli iz ručnog postavljanja ventilacije te odaberemo ikonu Connect automatically i odaberemo početnu točku ventilacije koju želimo spojiti s postojećim sustavom pa čak i s onim automatski generiranim kao što je postojeći Easy Line System.